Zahvaljujem veličasnom Komadini i organizatorima na povjerenju da vam se danas obratim. Oni su meni definirali temu doprinos Franjevaca u međureligijskom dijalogu u Bosni i Hercegovini. Pa mi se učinilo važnije malo preformulirati ovu temu, ali mislim da neću odstupiti od nje. Povijesno-teološko utemeljenje međureligijskog dijaloga bosanskih Franjevaca. To činim iz razloga, iz dva razloga ponajviše. Zato što, pogotovo s muslimanima, zato što je to brizantna tema danas. Posuda u svijetu, vi znate kako je tamo gdje vi radite, tako je i kod nas, tako je u čitavom svijetu. Odnos kršćana i muslimana je jedno od, recimo tako, jedno od velikih i pitanja i izazova i problema danas. Druga stvar jest što mi, bosanski Franjevci, više nego teorijski imamo određenu praktično iskustvo. Ne mi današnji, nego jednostavno to je povijesna činjenica da smo živjeli u osobito kroz otomansko razdoblje zajedno sa muslimanima. I također važna stvar jest da dobar dio naroda kojega vi pastorizirate, vjernika, dolazi iz Bosne i Hercegovine. To je narod, dakle, koji također možda ne zna artikulirati svoje religijsko iskustvo ili svoj religijski identitet, ali pod utjecajem upravo ove franjevačkog djelovanja usuđujem se kazati da su oni, evo tako, i čak i nesvjesno često inficirani onim što stoji u podnožju i ovoga franjevačkog odnosa prema muslimanima. Mi smo svjedoci, naravno, da u šireg konteksta, da je naše stoljeće naklonjeno vjeri, odnosno bolje kazano religiji, i da je ono počelo prije njezinog stvarnog početka toga stoljeća. Dakle, 1989. sigurno možemo uzeti kao godinu kada propašću komunističkih režima koji su ateizam postavili kao državnu religiju, vjera, religije dolaze sve više do izražaja. Postaju, rekli bismo tako često, identifikacijski faktor ljudima, bilo pojedincima, bilo kolektivima, i također integrirajući često faktor unutar društva. To je također jedan važan razlog, jer pokazuje se to da religija danas ili vjera, pravim te razlike ne zaoštravajući tu, to je počelo od protestanata, tu razliku, ali ima, ta razliku moramo uvažavati, da vjera nije svim ljudima izvor smisla, nego također da, pretvarajući se u recimo političku religiju, ona postaje razdjelnica među ljudima, motor sukoba, inspiracija do sve do svetoga terora. Znate kako se sveti teror čini u ime Božije, kako se često i među, unutar kršćana i među katolicima, perverzne i lažljive stvari skrivaju iza svete odjeće ili s maskom vjere u Boga. E kada mi kažemo povijesno teološko utemeljenje ili razlozi za međureligijski dijalog bosanskih Franjevaca, tražimo što stoji u podnožju, zašto bi prema vlastitoj tradiciji ili prema normativnim izvorima bosanski Franjevci trebali biti za međureligijski dijalog. I ovdje posebno naglašavam prema muslimanima. Ne krijem također jednu prisutnost neutemeljene islamofobije, ako uopće islamofobija može biti utemeljena. Dakle, i unutar katolika. Prvi razlog ili prvo utemeljenje nalazi se u Franjinim spisima i njegovim postupcima. Ja vas molio za razumijevanje, evo vidite, tu već govorim nešto pro domo su, ali ja mislim da Franjo pripada
univerzalno katoličkoj crkvi, da je to jedan od svetaca koji je, ne zato što ja sam Franjevac, nego stvarno jedan od onih koji je najbliže i najgotovo dosljednije slijedio Isusa Krista. Kada kažem da je utemeljenje za naš međureligijski dijalog bosanskih Franjevaca, Franjo Asiški, onda se treba sjetiti njegovih pravila. To je jedini utemeljitelj reda koji u svojim pravilima, u nepotvrđenom iz 1221. i potvrđenom dvije godine kasnije, ima izričito uputu da se ide među Saracene i među nevjernike. To nećete naći kod drugih utemeljitelja. U ta dva pravila, pogotovo nepotvrđenom, on govori o dva načina kako ići među Saracene. Saraceni su naziv za muslimane Iberskog poluotoka i onda se kasnije to proširilo na sve muslimane u svijetu. Jedan od načina, veli on ovako, jest da braća ne prave svađa ni prepirki, nego da budu pokorni svakoj ljudskoj ustanovi radi Boga, tu citira prvu Petrovu, i da se priznaju kršćanima. To je prvi način. Drugi je način, kad vide kako se to Bogu mili, navješćuju riječ Božju, da vjeruju u Boga svemogućega, Oca, Sina i Duha Svetoga, Stvoritelja svega, Otkupitelja i Spasitelja Sina, i da se krste i postanu kršćani. Dakle, ti ljudi kojima, gdje su oni došli. I završava navodom iz Lukina Evanđelja o nužnosti priznavanja, a ne stida, priznavanja sebe, a ne stida, da je se Franjevac Kristov učenik, jer će tako i Krist priznati njega pred Bogom Ocem i potvrditi ga na kraju vremena. Oba ova načina, prvo se pokazati životom, da si kršćanin, po evanđelju živjeti, pa ako je oportuno, onda propovijedati javno evanđelje u vjeru u trojednoga Boga. Odlažen je, dakle, i boravak među muslimana i nevjernicima, koje Franjo propisuje svojoj broći, braći, kako god bili dio onoga vremena, odražavaju suprotan stav od antagonističkog, militantnog i križarskog mentaliteta, dakle, prve polovice 13. stoljeća kad Franjo živi. Pogotovo ako se imaju u vidu, vidite, ovo je sada važan moment, da Franjo sastavlja pravila nakon iskustva susreta sa sultanom Malikom Al-Kamilom 1219. u Damjeti. Da ne ulazimo u pravne, ove osobi, to je za nas važno nepotvrđeno pravilo, jer to je nepotvrđeno pravilo prepuno citata evanđelja. Franjo nije baš bio sklon juridizmu, ili da se njegov pokret ili te njegove, šta je on želio, nasljedovanje Isusa Krista, da se, recimo tako, stavi u zakone. Zato je potvrđeno pravilo u određenom smislu kompromis između njega i braće i rimske kurije. Ovo nepotvrđeno je izvornije, iako je sve sačuvano gotovo i od ovoga duha i u 12. poglavlju potvrđenoga pravila s obzirom na Saracene. Ali ovdje je važno vidjeti ovaj, da se pravila sastavljaju nakon njegova iskustva susreta sa sultanom. Zašto? Pa zato što o tom susretu postoje bezbroj različitih interpretacija. Taj susret se dogodio u rujnu 1219. godine u jeku pete križarske vojne. Nagodinu će se slaviti to u našem redu 800 godina od toga susreta. Naravno, taj se susret, vi to znate, on je u katoličkoj crkvi i u Franjevcima čak ostao rubni. I ne samo rubni, on je često predmet kontroverzi, sporenja. Sporenja također već od početaka, već životopisci, nije im jasno kako protumačiti to, taj susret. I znate da se to onda izlezle razne legende oko toga, čak da je Franjo preskakao vatru, pa da je čuda neka činio, da je onda obraćao sultana, ovaj njega, da su to bile svađe. Mi tih podataka jasni nemamo. Ono što je povijesna činjenica i što potvrđuju svi historičari, dakle povjesničari, i zapadni, Jakov iz Vitrija, recimo suvremenik toga događanja, kasnije Jordan iz Jana ili određeni muslimanski izvori, garantiraju činjeničnost, faktičnost toga susreta.
Dakle, mi možemo kazati, susret se dogodio, Franjo je u jeku križarske vojne, ovdje naglašavam bitnu razinu, ne naoružan, sa još jednim, izgleda Franjevcem, iluminatom, išao susresti sultana u jeku križarske vojne i vratio se živ. Naravno, neki autori sada govore o njegovim promjenama, o tome kako je čak, da recimo ono što Franjo ima puno, možda je to utjecaj također, to je ono važno vidjeti, utjecaj, međureligijski utjecaj. Franjo jako puno u svojim molitvama ima nabrajanja Božjih imena, pa neki recimo franciskanolozi vrlo utemeljeno govore da je to Franjo dobio iz islamske duhovnosti i teologije, jer znate da islam govori od 99, znači o mnogo Božjih imena. Ono što je za nas sada važno jest da je taj susret se dogodio, ali dilema nije razriješena. Već godinu dana kasnije odlaze šestorica braće u Marakeš da podnesu mučeništvo. I to s tom nakanom. Tako da će u Franjevačkom redu, kako kaže jedan Franjevac, Francuz koji je i sada u Istanbulu, napisao je knjigu, mi smo je preveli u svjetlu riječi Franjo i Sultan, da će ova dilema između Damijete, Franjina susreta sultanom i Marakeško mučeništvo ostati tajna dilema i za Franjevce i za katoličku crkvu. Čak će Luka Vading, najbolji možda taj stari koji je napisao anale, stari pisac Franjevaštva, u 17. stoljeću kazati da je Franjo rekao za marakeške mučenike: ovo su moja prava braća, to su istinska manja braća. Ili čak će se neki autori govoriti kako je on savjetovao marakeške te ljude da idu. Jedan je se razbolio putem pa su pet nastradali. A kad sada uzmete i ovaj podatak da je na povratku njihovih tijela u Koimbri odjednom došla i lokalna kraljica, vidite kako se mučeništvo koristilo politički. Naravno, na osnovu tih mučenika, kako životopisci kažu, i sveti Anto je dobio zvanje, sveti Anto Lisabonski, Padovanski. Ali vidite, recimo, jedan drugi životopisac, Franjin Jordan iz Đana, on kaže ovako, to bi vam želio pročitati: sažimajući svoja sjećanja 42 godine nakon toga, zapravo jedini bilježi reakciju utemeljitelja reda, taj Jordan, on kaže ovako: kad su svetom Franji čitali životopis i legendu o ovoj braći, legenda ovdje ne znači izmišljotina, nego se legenda znači izvještaj o mučeništu tih ljudi. Kad su svetom Franji čitali životopis i legendu o ovoj braći, braći mučenicima, on primijeti da ga se u tome veliča, te da braća u tuđoj muci traže svoju slavu. A kako je ponajveć omrzio hvalisanje i prezirao slavu, odbaci legendu i zabrani da je se čita govoreći: neka se svatko hvali svojim vlastitim mučeništvom, a ne tuđim. Ova će dilema ostati kroz čitavu povijest, dokle god mi budemo živjeli. Još ću je kasnije pokazati na jednom primjeru. I 30. ovih zadnjih godina, ono što mi nazivamo narodnom pravom demokracijom, i unutar katoličke crkve se jako puno raspravlja oko mučeništvu, o mučeništvu. To je jedno pitanje koje je u našoj crkvi, suđujem se kazati, ni novozavjetno, ni tradicijski, ni teološki nije dostatno potkrijepljeno. Pred vama bih samo malo pročitao nešto što je još 1971. u onome zborniku o Nikoli Taveliću, prvom hrvatskom svecu, napisao pokojni teolog Tomislav Šagi Bunić. Polazeći od grčke riječi mortis, Šagi Bunić razlikuje mučenike i svjedoke, baš na temelju ove grčke riječi, naglašavajući da je svaki kršćanski mučenik svjedok koji daje život radi Krista i radi ljudi, ali i radi svojih neprijatelja. U kršćanstvu se redovito u središte stavlja muka, pa se onda oko nje razvrstavaju dva nepomirljiva tabora, jedni koji muke nanose i drugi koji ih trpe, dakle mučitelji i mučenici. Ponekad se može dogoditi, piše Šagi Bunić, da nam bude važnija definitivna osuda mučitelja nego ljubav prema mučenicima. A prečesto kršćanstvo dobiva okus muke, nečega gdje je od svega
muka najvažnija. Mučenik je svjedok Isusa Krista, njegove ljubavi i prema neprijateljima. I nastavlja dalje, mučenik ne nastupa ni prema kome kao neprijatelj. Makar to izgledalo paradoksalno. Stranu mučenikovu ne zastupaju oni koji po svaku cijenu žele osudu i osvetu nad onima koji su bili oruđe mučeništva. Jer mučenik nije umro za produbljivanje mržnji, nego za uspostavu ljubavi, kao i Krist. Mučenik nije dakle fanatik, ani kukavica. Ne izaziva druge da ga ubiju. Ne trči u smrt zato da sebe pokaže, nego posvjedoči Božju ljubav prema ljudima. Ne ide u smrt zato što prezire život, nego upravo jer ljubi život drugih više nego svoj. Pa kada su sva sredstva iscrpljena, dariva život, afirmira ne tek neku ideju, istinu, ideju pravde, više vrednote, nego život u ljubavi s Kristom, i zato je njegova mučenička smrt svjedočanstvo spasiteljske Kristove ljubavi za sve ljude. Mučeništvo, da zaključimo sa Šagi Bunićem, nije ono koje razdvaja, razdire, cijepa ljude, razvrstava ih u suprotne tabore. Ono je naprotiv znak i stvarnost, tajanstvena do duše stvarnost, ali prava koja ujedinjuje i sabire ono što je bilo suprotno. Naravno, ovo mi možemo razumjeti kao idealna slika, ali mi nemamo drugoga. Ako ne postavimo evanđelske ideale, onda se mi pogubimo u ovim našim razmiricama. Da će ova dilema između Franje Asiškog i miroljubivog susreta u Damijeti i ideja, paradigma Marakeša ostati trajna, mi imamo to u našem bosanskom primjeru. Franđo Zvizdović je susret sa sultanom. I unutar fratara, bosanskih fratara, da ne govorimo 30 godina zadnji kako se oko toga lome koplja. Ja bih vas zamolio da, ja znam da vi to, većina vas znate, ali nekako iskustvo, i ne samo moje, ide k ovome, o ovoj zemlji i o njezinim temeljnim prekretnicama povijesnim. I ono što nju sačinjava bitno, vlada poluneznanje, a ono je najgore. Vlada ono, umišljaj, znamo sve o tome. I mislim da je, ja to često čak i ponavljam, iz vlastitog iskustva, da je u nebu vapijući grijeh izvana određivati drugima kako će živjeti. To je taj susret koji, skraćeno, možemo kasnije o tome razgovarati, ne znam koliko imam vremena, gdje je Adolf? 40 minuta, 45. Čim bude kraj, vi da skraćujem, da, Ivica, može. Kao što je tamo bila dilema, tako je ovdje s Franđelom Zvizdovićem. On je unutar bosanskih Franjevaca, to se ne prihvaća unutar opće crkve tako jednostavno i ove naše krajevne. On se kod nas stalno poštuje sve do novijih vremena kao Boži ugodnik i sluga Boži. Iako nikada nije kanonizirano, nikada to nije ni proces pokrenut. I to najviše zbog ovoga susreta. Ne zato što je on pripadao u to vrijeme, ako se sjećate, ko zna iz povijesti, u to vrijeme je bio veliki sukob između konventualaca i observanata, još se nije red podijelio 517. Nije Anđeo Zvizdović smatran i štovan kao Božji ugodnik zato što je bio u Kaštelima iznad Fojnce, vi ste bili jučer, pa su vam vjerojatno rekli, to vam je stvarno jedna u pustari, gotovo u stijenu, priljubljeni samostani, zamislite da je to ostalo iz 15. stoljeća, i tu je on je bio pripadnik ove stroge linije Jakova Markijskoga. Ali nije zbog toga, nego zato što je stao pred sultana. I oko toga događaja i oko Ahdname, vidite vi koliko se lome koplja i danas. Mislim da to treba mirne, hladne glave prihvatiti. Svjesni da se to neće riješiti, to nikakvim ukazom, ni crkvenim, ni političkim, ne može se riješiti. To samo ljudi odlučuju na osobnoj razini. Da li mogu prihvatiti tu, recimo, paradigmu? Nema ponavljanja modela koji su se prije dogodili.
Taj susret, naravno, nije susret jednakopravnih. Ne može se govoriti o dijalogu, jel razumijete? Ne može neko koje nema oružja i uopće dolazi iz druge strukture, recimo tako, dolazi iz religijske razine, dolazi iz evanđelja na kraju, i s druge strane vojna struktura, jednog od najmoćnijih uopće vojskovođa svih vremena, ne može se govoriti o jednakosti, o dijalogu, o toleranciji. Ali da budemo svjesni da će ta dilema trajno biti prisutna, čak i među fratrima. Zamislite, recimo, da početkom 19. stoljeća jedan naš ljetopisac, koji se zove Krističević, Vojnčan, piše ovu tezu. Da je sam Zvizdović nagovarao svoj, to Franjevac piše, nagovarao svoj narod i kaže, idite, bježte, evo, dolaze ovi. I onda ga ovaj pozvao, kaže, pa šta govoriš to, šta će mi pusta zemlja. Dakle, od interpretacije, demonizacije, bilo s koje strane, bilo ove hrvatsko-klerikalne, bilo ove muslimansko-klerikalne, koji u nekakvom zanosu govore kako je s Turcima sada ovdje došlo tolerancija potpuna, kako je to nama povelja ljudske slobode, to sve treba staviti u kontekst. To treba staviti u kontekst, ali ona činjenica koja stoji jest, ponavlja se na Franjinom primjeru, da ovaj čovjek nenaoružan izlazi, mi isto ne znamo o razgovorima koji su bili. I šta ostaje još? Ostaje povijesna činjenica da fratri tu ahdnamu koja je stalno kršena, stalno nosaju sa sobom. I ostaje i ova činjenica, odnosno dilema naša ili trilema. Imamo razinu, hoćemo li urat? Nedavno je na jednom našem skupu, ovdje ne citiram ga zbog toga da bi imao pokriće, na jednom našem skupu biskup Pero Sudar slično govorio. Imamo ovo, hoćemo li urat, ratovat? Hoćemo li bježati iz zemlje ili hoćemo li ostati u zemlji? To kad ono razgolimo skroz, eto, to je pitanje. Ovaj čovjek sada ostaje, naravno, sa gubitkom političkog subjektiviteta, ali ne potpuno, jer uvijek postoji neki politički subjektivitet. Pa trebam li ja vama to govoriti koji ste vani? Koji to politički suverenitet ima naš hrvatski narod kao kolektiv? Drugo je kao pojedinac, vidite. U zemljama gdje ste vi. Koji to politički subjektivitet imaju? Imaju samo kao ljudi, pojedinci, obrana prava. E sad, to su te dileme. Kako ostati u zemlji bez potpunog političkog subjektiviteta? Da sada ovdje ne ulazimo u raspravu o organizaciji Milec sistema, kako je, što znači to Milec sistem kod, u Turskom carstvu. Ali da nama bude jasna još malo ova dilema. Evo, opet će se pokazati da pro domo sua, ali usporedno sa Anđelom Zvizdovićem, njegov suvremenik i jedan od najvećih evropskih ljudi, to nije moja misao, evo, nedavno je 2016. Institut za filozofiju u Zagrebu izdao zbornik o njemu. Radi se o jednom drugom čovjeku, vidite. Te nam se dvije figure nude da izaberemo što ćemo biti. To je Juraj Dragišić, Srebreničanin, rođen u Srebrenici, školovao se kod Franjevaca i netom prije završetka pobjegao je pred Turcima u Ferraru, školovao se. To je jedan od najobrazovanijih humanista svoga vremena, Georgius Benignus. Čovjek koji se družio sa svim intelektualnim krugovima tada ili tim ljudima, pazite, on je branio kardinala Besariona, onoga Grka, koji je branio istočno pitanje. Pazite, koga je sve branio Juraj Dragišić? Branio Savonarolu i onoga Njemca, Rohlin se zove. On je, bila je velika rasprava u crkvi oko nekih židovskih knjiga koji su protiv kršćanstva i trebalo to spaljivati. Vidite koje on ljude branio? Savonarolu branio. Dalje, družio se u intelektualnom krugu Medičija. Bio je odgojitelj Ivana Medičija, sina Lorencova, koji je kasnije postao papa Leon X. Taj bosanski bjegunac, imamo paradigmu, ostvario se vani,
I imate paradigmu Zvizdovića koji je ostao. Dakle, to su, zašto sada, zašto pristati? Na koju stranu? Što učiniti? Taj čovjek je Dragišić bio i u Dubrovniku, pisao je, mirio je tada u to mjesto iz Kotiste. Bio je u Dubrovniku 2-3 navrata, čak jednom kaže da je dolazio u Srebrenicu kad je vidio kako je vratio se natrag. Školovao se u Oksfordu, predavao u Rimu, bio biskup, bio na Lateranskom koncilu, pazite vi te karijere i velikodostojnika i teologa. I imate ovdje jednog Zvizdovića koji je... I za jednoga i za drugoga važi da su zaboravljeni kao ili negirani i odakle su i kako su. Ja sam suđen to kazati. Važnost je Ahdnamije, recimo, još. Ali to se kod nas tako prebrzo križa. Dakle, ta Ahdnama je stalno nošena i ispravljana. Nedavno je Ruđer Bošković, Institut iz Zagreba, potvrdio njezinu autentičnost u smislu da je istoga vremena, jer se govorilo da je krivotvorina. To ste vjerojatno čuli. Ima još jedan susret sličan ovome. To je susret u Maršalatu 49. Grupa Franjevaca idu Maršalu u Beograd. Tu sad ima raznih, možda i legendi, kako su oni stigli. Ide provincijal Josip Markušić, ide njegov zamjenik Vlajić, ide direktor škole Rasko Drljić, ide rektor tada teologije Karlo Karin, ide definitor Fra Bono Ostojić. Ima to pismo, uskoro će biti izdano. Oni se također pozivaju na Ahdnamu. Ja bih vam samo pročitao, s obzirom baš i na taj događaj, što piše jednom svom prijatelju, veliki hercegovački Franjevac, kojega se ne može sumnjati ni crkveno, ni nacionalno, Fra Dominik Mandić, jednom svom prijatelju, koji se uplašio šta se to događa u zemlji, ali ne samo bosanskim Franjevcima, nego i o hercegovačkim, jer to se zaboravilo oko pitanja udruženja, oko ovoga svega, gdje se tako paušalno isključuju ljudi kao da su nevjernici, necrkveni. Ono, vidite koji danas, pogledajte samo u politici, evo sad odjednom napadaju ljude koji su HDZ-u, eto kako nisu dovoljno Hrvati. Tome kraja nema. Evo što Mandić kaže, piše tom prijatelju svome, ovako, on se zvao Živko Vlaho. Čini mi se da ti dobro ne poznaješ prilike u starom kraju. Fratri svojom bosanskom, pod navodnicima, bosanskom politikom spasavaju što se da spasiti. Da nije bilo Markušića i njemu sličnih godine 45. i 46. bila bi rastjerana hijerarhija u Bosni i Hercegovini. Provincije raspuštene, svećenici poubijani i pozatvarani, naravno na skrajnu štetu i vjere i hrvatskog naroda. Markušić je uspio da se sve to izbjegne i da se omogući daljnji odgoj svećeničkog podmlatka. Istina, u Hercegovini ne daju otvor nikakvih zavoda hercegovačkim Franjevcima, ali mogu đake odgajati u Bosni i Dalmaciji tako da danas imaju više zvanja nego su ih imali prije rata. Dobri pastir, to je ovo udruženje. Iako donose i knjiga, donose Titovu sliku kao cijenu svoga izlaska, vrši veliku vjersku odgojnu ulogu, pa i hrvatsku. Danas u Bosni i Hercegovini nitko ne smije da spomene Hrvatsko osim Franjevaca. Članke što su izlazili u Zajedničaru pod imenom oca Žilića i oca Karina podmetnuti su od komunističkog poslanstva u Washingtonu radi pobijanja hrvatskog rada Franjevaca na Drexelu, ali oni to ne smiju pozvati. Ali to nije za javnost. Njih u domovini najbolje je pustiti da rade, kako najbolje znaju Markušić, Fra Mila Leko, ovo su hercegovački fratri, Fra Rufin Šilić, Fra Jerko Mihaljević i tako dalje, dobri su svećenici i oni neće ništa učiniti što bi bilo na štetu vjere i hrvatstva. Neće se dilema razriješiti. Ali da vidite da to nije samo naš problem. Ako čitate pažljivo Sveto pismo,
naći ćete istu dilemu, pogotovo kod velikog proroka Jeremije. Jeremija u kriznim vremenima šta radi? Kupuje njivu u svom zavičaju. Jeremija kupuje njivu. Besmisleno. Naravno, ludo. Kad osvajaju 587. Nebudanazar, zapovjednik Nabukodonozorov, osvaja sve, ruši sve. On kaže Jeremiji, biraj, hoćeš s nama ili ćeš ostati među svojim narodom. On ostaje sa svojim narodom. Kasnije su ga oni prisilili, pa je vlastiti narod, nakon što su učinili ubojstvo da bi bile osvete od Kaldejaca, od Babilonaca, prisilili ga i završio je u pustinji Egipatskoj. Ali šta je sačuvano? Sačuvana je nada na kraj. Jer ako se sjećate, Jeremije, on piše pismo onima koji su izbjegli u Babilon i koji su protjerani u Babilon, koji su prisiljeni otići. On piše pismo i kaže im ovako: gradite kuće, množite se i molite za mir u zemlji u kojoj živite, jer na njezinom miru počiva i vaš mir. Dakle, ovdje se ne zagovara da kaže vraćajte se, nego gdje ste i tamo sačuvajte sjećanje, gradite dobro i molite za mir u zemlji u kojoj jeste. Znači, integrirajte se. I tamo stoji, za 70 godina ću vas vratiti. Vratio ih je prije, ako se sjećate, sa Kirom. Prije od 70 godina mora jedna generacija otići. Da nije samo Jeremija ostao u svoj narod i da ima sličnih ovih susreta, o tome čitajte kod Benedikta XVI. U njegovim katehezama što je imao. Leon Veliki, znači prvi papa za kojeg se kaže da je veliki. Leon Veliki živi u vrlo prekretničkim vremenima, vremenima kada Europu napada Atila. 400, a Leon Veliki, da ne govorimo, jedan od najzaslužnijih za kristološke dogme na Kalcedonu i ostalo. Kada Atila ide, Atila je proglašen bić Boži. 452. papa Leon Veliki, kad su utekli rimski car i utekla vlastela, on uzima svoju delegaciju suradnika, ide u Mantovu pred bić Boži i kaže: nemoj razarati. I to uspjeva. Vidite, uspjeva. 455. ne uspjeva kada dolaze vandali sa gejzerikom. A veli Benedikt XVI. Iako nije uspio, mi se tome pothvatu trebamo diviti. On je uspio sačuvati nešto Rima. Ovo sam samo htio reći, jer znate s kojom zapaljivošću mi ulazimo u razumijevanje bosanskih Franjevaca, Dajiđa, štokolskom sindroma, što bi rekao veliki intelektualac Raspudić iz Zagreba. O tome kako smo papučarjeva. Sve to može biti, ali bi ipak trebalo s određenom vrstom rezerviranosti i promišljanja, ne iz političkih razloga, nego doista iz vjere također malo, iz stvarne crkvenosti, iz primjera tradicije koju nosimo. I vidite ovdje, skroz crkveni primjer pape Leona Velikog. Ne mislim, dakle, da se može tako jednostavno razriješiti ova dilema. To bi bilo, recimo, ovo Franjo, Zvizdović, Markušić, to je jedna linija. I naš obični svijet, pazite. To mi nekada ne vidimo uopće dobro kako svijet obični i ne znajući za ovo, to je životni odgovor. On jednostavno odgovara iz života. A imate to u svim tumačenjima ili teorijama ili teologijama religija, imate razinu dijaloga koja se zove dijalog života. Nekad se to u Bosni naravno pretjeruje oko toga. Naši muslimani, bošnjaci, oni pretjeruju, što se kaže, o ideji komšiluka. Ali postoji to nešto. Postoji. Imate u filozofiji zapadnoj, mi govorimo o gostoljubivosti, gostoprimstvu. To vidite u Evanđelju isto, i stranca isto. Biblija je jako osjetljiva. Biblija govori o nebu, u nebo vapijućim grijehom ako se stranca ne prihvaća. I na ovoj sada paradigmi nastavljaju, još ću dva čovjeka spomenuti,
Vama je to poznato. Koji nam mogu i vama koji taj svijet naš gore pastorizirate, da ne ostane samo na temama. Ovo ništa ne treba o ovome zapravo govoriti. Treba govoriti samo o evanđelju, ali to je Matija Divković, taj drugi. On je sličan, on ostaje na paradigmi Divkovića. To je čovjek koji je ovdje u Sarajevu pisao svoje katekizme. On je školovao se vani, rođen je na Jelaškama, školovao se vani negdje u Italiji, iz Olovskog je samostana, tada jednog ogromnog, velikog samostana. Vratio se i školovao je se vjerojatno, zato što uzima njihova djela na Rimskom kolegiju, koje je, vjerojatno je njegov profesor bio Giacomo Ladezma, to je jedan Španjolac, koji je napisao katekizme kojim je se služilo pola svijeta u to vrijeme, Isusovac, Luka, Isusovci u to vrijeme odigrali veliku ulogu, i, jer je on taj katekizam Ladezmin i Belarminov služio se njima i napisao je taj takozvani nauk kristijanski. Šta je u tome sada važno? Vidite, ta prosvjetiteljska uloga, ali kroz vjeru, a ne kroz politiku. On sastavlja dva nauka kristijanska, 100 čudesa, ali ti znamenja Blažene Djevice Marije, to kopira u biti i kompilira Heroltov jednoga Njemca, Johannesa Herolta, o Blaženoj Djevici Mariji i sastavlja velike propovjedi, besjede. I naravno ide u Veneciju, izlijeva slova Bosančice, pazite. On izlijeva slova Bosančice. To je, kako Mithat Begić, dobar poznavatelj bosansko-hercegovačke književnosti, i njega davno nazvao rodonačelnik bosansko-hercegovačke književnosti. Prva knjiga na narodnom jeziku. Ali osim toga, taj podatak da on ide prosvjećivati taj svoj svijet i da taj katekizam je, recimo, koliko god Turska tada zahvaćala od Skradina do Budima, i taj katekizam možete naći u Vojvodini, vidite, to je ta za standardizaciju jezika, kako su jezikoslovci kasnije kazali, Brozović, Branković, Katičić, je jako doprinijelo bosansko franjevaštvo, bosansko pismo, zajedno, recimo, pogotovo sa dubrovačkim pismom, jer su dubrovački trgovci bili ovdje. Taj Matija Divković to piše ovdje u Sarajevu, ovdje u Latinluku, to vam je ovaj pojas od Čumurije mosta, Čumur, to je ona ulica što ide od Strossmayerove dolje prema Miljacki, pa do Latinske Čuprije, prema ovamo. Tu je bila Latinska četvrt, Latinluk, i tu je on napisao to. Ovaj podatak govorim da vidimo da je, i kad čitate ta djela, tu nemate onu kontroverzističku ni prema protestantima, ni prema pravoslavnima, ni prema islamu. Vidite, tu se nastoji što više formirati identitet iz vjere. Na Zvizdoviću, pa na Divkoviću gradi se, dakle, nekakav, i kad se ne zna o tome, grade oni što znaju, pa elite vode crkvu, vode biskupi, to bi trebali biti elite, vode intelektualci, mi to podcjenjujemo često, ali to je to, to leži, dakle, u korijenu onoga što se naziva povijesno-teološko utemeljenje za dijalog. Još ću jednog Franjevca koji je zakoračio u modernu, i za njega ste čuli, on je stajao prije na zajedničkoj valuti ovdje našoj bosansko-hercegovačkoj, pa je ta valuta dokinuta, papirnata marka, to je Ivan Frafrano Jukić. Banja Lučanin, 1818. rođen, evo ove godine, 200 godina. Zašto je on važan? On je bio i entuzijast, ali važan je iz, po mom mišljenju, iz dva, tri razloga koji za nas može biti važan. Prvi mi se čini ovaj, on je rekao svojim fratrima, talijanski, e dolce fare niente, kako je lijepo ne raditi ništa, a praviti se da sve znaš. Moje uvjerenje, iskustvo, duhovni ljudi, svećenici sa svojim poluznanjem su često tako dogmatizirani. I to poluznanje šteti više nego stvarno neznanje. Nego dok ta ignorancija, sve to neznanje. Na Jukićevom primjeru se vidi da ni bosanski Franjevci, a pogotovo ako uzmemo ovu razinu poznavanja zemlje,
A on je putovao po ovoj zemlji, pisao putopise. Skupljao, htio osnovati muzej, osnivao škole, da se izađe iz toga što bi najbolji poznavatelj danas Bosne Ivan Lovrenović, koristeći sintagmu Tina Ujevića, kazao da se izađe iz ne sebe znalosti. Ne sebe znalosti. Jer vi ste jučer išli u Kraljevu Sutjesku. Kad spominjem Jukića, onda želim kazati, postoji povijest kršćanstva prije Franjevaca. Prije Franjevaca. I da gdje god se okrenete u ovoj zemlji, da odete u Brezu, pa da vidite bazilike ranokršćanske dvije gemine blizanke, da odete ovdje na Vrelo Bosne odma prije, da vidite baziliku Vruci, crkvu koja je povezana također sa crkvom Svetog Spasa na Cetini. Ne samo Humačka ploča, nego bezbroj je artefakata, dakle, govori se o kršćanstvu i povijesti katoličke crkve prije Franjevaca. Također da je prije Štadlera postojala crkvenost. Jer nigdje u utemeljenju biskupija i reorganizacije crkvenih pokrajina u Bosni, dakle u Buli ex haka Augusta Leona 13. ne stoji redovita crkvena hijerarhija, jer bi to značilo omalovažavanje prijašnje povijesti, kao da je prijašnja povijest bila neka divlji provizori. Ali me dobro shvatite, i prije Franjevaca je kršćanstvo, i prije Štadlera je crkvenost, i prije Tuđmana i ovi postoji hrvatstvo. A koliko je to poznavanje? Uzmite samo naše vjeronaučne udžbenike. To ovaj čovjek, opet ga moram citirati, jako dobro zna, zato što je za vrijeme rata pravio program koji nije usvojen za ovu zemlju. Program vjeronaučni. Uzmite vjeronaučne udžbenike. Vi nemate unutra povijest kršćanstva ni katoličke crkve u Bosni i Hercegovini. Pa kako mi mislimo to da postoji neko centralističko hrvatstvo? Ko je to vlasnik nad tim? Pogledajte kako radite povijesti vaših misija. Pogledajte koje ambleme imate u misijama. Nemoj slučajno da dođe zastava Bosne i Hercegovine. Koji su to kompleksi, po mom mišljenju. A kamoli da stoji, imaju, zna se koju su svetišta tu, koja moraju biti. Pa imamo i mi neka. Ona ne moraju biti starija ili mlađa, ali ona su dio nas. Svjež primjer. Glas koncila nedavno, kada umire Josip Bifl, jedan od najvećih slikara koji je imao religijske i religiozne teme, samo se navodi da ima u Bosni dva vitraja u Vitezu. Poslije Ive Dulčića, koji je nenadmašan u tome, koji je bio, ako u tim kategorijama govorimo u području umjetnosti, istinski vjernik. Bifl spada među one koji je stvarno bio vjernik. Ima njegovih dijela barem u 17 crkava u Bosni. Barem u 17. I to ne bilo koji dijela. Uzmite fresku Urami, onu oltarnu. Ona velika slika. Ali to se ne spominje. Ljudi ne znaju. Kad se zaboravlja svoj identitet, pa znate, susrećete svoj narod tamo. I ovaj narod iz Bosne. On se stidi. Nije to danas od vas. Pa on se već stoljećima stidi da kaže odakle je. Kompleks. Da kad ga pitaš odakle si, ma iz Hrvatske, pa reći odakle si točno. Ma tamo, ma nije iz Hrvatske, iz Bosne, pa odakle? Ma iz Kaknja, ma gdje je iz Kaknja? Pa kaj iz Vukanović, pa reći odakle si. Mislim, ne bi želio obezvređivati te ljude. Naravno da ima problem i kod njih, ali problem ima i kod nas, misionara i svi. Ovo sam želio na Jukiću, koji je prvi u tome smislu časopis izdao u Bosni. Jer se ne, a kamoli sada, vidite ovo, kako znati i dijalogizirati u drugim ako ne poznajemo drugu vjeru? Kako ako ne znamo šta je muslimanima, šta znači vjerovati u Boga, kako oni to kažu da je?
I kod Jukića ima još jedna stvar koja mi se čini važnom, a to je 1850. piše, vidite tu hrabrost, piše Abdulmeđidu sultanu, da je vrijeme da se prestane da se mi zovemo raja, nego da smo svi jednakopravni. Vidite, on stoji na početku vremena iz kojega mi još nismo izašli, moderne. Jer kod nas ta bitka između političkog subjektiviteta i suvereniteta naroda i pojedinca, kojega bi mi trebali utemeljivati iz njegovog dostojanstva kako čovjek ima pred Bogom. Nismo još se tu pomakli. Evo, ja sam vam naveo malo ovih gotovo pretpostavki da bismo osnažili svoj identitet i ušli u dijalog ovdje, jer on je sada u pitanju. Ne možemo ući u dijalog ako prema ovoj zemlji, prema ljudima koji su u njoj, zadržavamo bilo getoizirajući, bilo podanički, bilo koje vrste kompleksaški, bilo kompleks precjenjivanja, bilo podcjenjivanja, nego jednu razinu skromne vjere, sigurni u vjeri, sigurni u vjerničkom identitetu ponajprije, ne dopuštajući se da politička pitanja i politički identitet prevlada na identitetom čovjeka kao čovjeka i čovjeka kao vjernika. Ništa nije riješeno, nego najmanju ruku taj poziv na vlastiti put, na vlastitu iskrenost, na osobno svjedočanstvo i odustajanje od zamamne kušnje da postajemo i neznajući ponavljači kolektivnih obmana i zabluda i time postajući prepreka ljudima da doživljavaju sebe i svoju zemlju i svoj identitet kao izvor frustracija i traume. Hvala.